Poštovani gledatelji sveučilišne televizije, dobrodošli u još jedno izdanje emisije Sum Suva. Sa nama su danas tajnica i asistentica na studiju psihologije Vida Vasilj i studentica psihologije Mateja Kovačević. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, bolje vas našli i hvala na pozivu. Dobar dan. Danas ćemo razgovarati o novom priručniku U redu je pomoći sebi i drugima, koji je nastao na studiju psihologije u suradnji sa savjetovalištem na Filozofskom fakultetu Sveučilišta u Mostaru. Kako i kad je započela ideja za pisanje i izdavanje ovakvog priručnika? Pa evo, ja ću reći par riječi iz nastavničke pozicije i nekoga koji je slušao informacije iz prakse. Pa nastala je zapravo odmah na početku pandemije. Ljudi su se našli u novoj, u nepoznatoj situaciji. Svima nam je to bila nepoznata i nova situacija. I naravno, kao i bilo kojoj drugoj nepoznatoj situaciji, kad se nađemo u njoj, zahtijevamo nekakvu potporu, podršku, nove informacije. I sad su ljudi prepoznali da bi te nove informacije mogli dobiti od stručnih osoba. Tako da, što se tiče negdje stvari gdje sam ja primijetila, odnosno situacija u kojima sam ja primijetila da je ljudima potrebna povećana podrška, su, na primjer, bili studenti koji su se našli u novom okruženju u online nastavi. Znači, nikad prije nisu studirali u takvom obliku. Odjednom su sad morali prilagoditi raspored, način slušanja, način učenja. Nisu se mogli toliko koncentrirati, naravno, stalno slušaju informacije na vijestima, stalno dobivaju različite kontradiktorne informacije i teško je uopće bilo usmjeriti pažnju i koncentrirati se. I trebala im je podrška oko toga kako uopće napraviti raspored, kako se držati rasporeda, kako učiti uopće u takvim uvjetima, izvršavati svoje fakultetske obaveze. I ono gdje se još primijetila potreba su, na primjer, roditelji koji su imali tu, znači morali su, i oni su se sami našli u nepoznatoj situaciji, isto tako morali su pomoći svojoj djeci, biti podrška svojoj djeci koji su također prešli u online nastavu i to je za njih bilo novo, nepoznato, zbunjujuće iskustvo. Tako da su roditelji zapravo isto bili ti koji su zahtijevali, odnosno koji su imali nekakvu potrebu za dodatnom podrškom i savjetima, isto tako kako strukturirati dan, kako s djecom učiti, kako prilagoditi izvršavanje obaveza u tom novom online sustavu. Tako da to jesu negdje stvari iz prakse gdje sam uočila potrebu, gdje smo uočili potrebu kao struka. A što se tiče studentske perspektive, tu se može Matea nadodati, ali znači oni sad kao studenti diplomskog studija već imaju znanja iz kliničke psihologije posebno, tako da su oni onda i htjeli podijeliti ta znanja. Evo, Matea, možeš se uključiti slobodno. Kao što je profesorica tajnica rekla, pred nama isto bio veliki izazov. Prelazak sa načinom face to face na online bio veliki izazov i pred nama isto. Kako strukturirati dan, kako se motivirati za učiti, kako uspjeti uskladiti obaveze koje imamo s obitelji, sa faksom, sve je to bilo nekako pomiješano i kako ćemo mi najbolje moći pokazati drugim ljudima naše mehanizme, odnosno da mi sami to pokušamo primijeniti. I onda je došla ideja da mi napišemo neke tekstove o našim iskustvima koje smo imali kod doma, ne znam, to su bile razne teme koje ćemo čuti. I tako se javila odnosno potreba da proširimo svoja znanja koja smo samim time iskusili, da želimo proširiti dalje. Evo, Mateja, koje su teme najviše zastupljene u ovom priručniku i kome je on najviše zapravo namijenjen? Na čemu je najveći naglasak? Pa, priručnik je namijenjen općoj populaciji i on je tematski podijeljen u tri cjeline. Dakle, prva cjelina bi se odnosila na djecu, adolescente i COVID-19, odnosno najveći aspekt se stavlja na djecu i način suočavanja u kontekstu obrazovanja, budući da sve više smo prisutni, odnosno svjesni da se djeca odgajaju kroz treći ekran, odnosno trećeg roditelja. Samim time oni su, ajmo reći, jedna od rizičnih skupina zbog sjedilačkog načina života, zbog smanjene koncentracije, smanjene pažnje i tu se vidjela velika potreba za intervencijom. U drugom dijelu priručnika možemo naći savjete, odnosno prikazan je odnos COVID-19 i mentalnog zdravlja i tu su obrađene teme poput psiholoških poteškoća, anksioznost, depresija, panične misli, opsesivno-kompulzivni poremećaj i sve one neke normalne emocionalne reakcije preko kojima smo dovedeni i kako one mogu kulminirati.
i u zadnjem dijelu, da sve to objedinimo, smo prikazali modele psihosocijalne podrške kako bi sve ovo navedeno, sve ovo razrađeno, pružilo neki kompletni model da se osobe mogu pronaći i napokon primijeniti ta znanja. Evo, s obzirom da živimo u nepredvidivom i izazovnom vremenu, koje je ponajviše uzrokovano pandemiju COVID-19, što vi mislite, kolika je važnost stavljanja tog nekog naglaska na mentalno zdravlje, s obzirom da većina ljudi trenutno živi u nekom zdravom načinu života koji se zapravo više bazira na tjelesno zdravlje? I koliko mislite da je tu taj mentalni dio zapravo zaboravljen, a jako je važan? Pa to je zapravo jako dobro pitanje i nešto što je nama kao psiholozima cilj da promoviramo mentalno zdravlje jednako kao i tjelesno zdravlje. I to vam je nekako najbolja analogija kad kažete ljudima, evo, da vi sad slomite nogu, ruku, iščašite sve jedno, vrlo vjerojatno ne biste ostali doma i sami čekali i sami pokušali nešto popraviti oko toga, nego biste otišli u dom zdravlja, otišli biste na hitnu da vam netko od stručnjaka to sanira na neki način. Ista stvar je sa psihološkim tegobama i smetnjama. Ako se dogodi nekakav, ajmo to reći, psihički slom, nekakva smetnja, nekakva poteškoća, onda bi bilo isto vrlo važno javiti se stručnjacima, a ne pokušavati sami rješavati uvijek sve psihičke tegobe koje naiđu. Tako da mislim da je izuzetna važnost, jednako kao što je važno tjelesno zdravlje, tako je važno i mentalno zdravlje. I ono što bih htjela poručiti svima je da budu strpljivi prema sebi. Ako rade na mentalnom zdravlju, to je svakako pohvalno. Samo neka budu strpljivi i blagi prema sebi u tom procesu. Biće tu uspona i padova, naravno, mora ih biti. Znači, biće i poboljšanja i pogoršanja, ali bitno je imati na umu taj nekakav cilj, a to je rad na mentalnom zdravlju. Tako da, ono, samo polako i strpljivo sa sobom i rezultati će sigurno doći. Ali svakako velik naglasak na mentalno zdravlje. Meni je tu izjednačeno s tjelesnim zdravljem. Koje su za vas strategije suočavanja koje biste predložili osobama koji se bore, recimo, sa anksioznošću, sa usamljenošću, nekim specifičnim strahom, a kako da oni pristupe svom problemu? Okay, prije svega, nerijetko smo mogli čuti, odnosno da je sad to anksioznost i sve te neke neugodne emocije, one su sve urođene i one su primarne. Znači, one sve tjeraju čovjeka neko djelovanje. Samim time, kad osjećamo neki strah, neku anksioznost, neku zabrinutost, nas tjera da se mi riješimo te zabrinutosti, da poduzmemo neki korak kako bi doveli sebe pred rješenje tog problema. Najlošiji način suočavanja s ovim problemima, odnosno s ovim emocijnim reakcijama, je izbjegavanje i potiskivanje. To kasnije će uzrokovati samo jedan neki psihološki poteškoća. Ono što je jako bitno za znat, da ove emocijne reakcije nastaju mislima, odnosno kao produkt našeg kognitivnog procesa. Kako nastaju mislima, tako se mislima mogu rješavati. Mi svi nerijetko možemo čuti da se obraćaju psiholozima, lako je vama govoriti, niste bili u toj situaciji, ali upravo zato što riječi imaju značenje, ne želimo govoriti nešto što ne mislimo da će uspjeti kod ljudi. Odnosno što ne mislimo da nema efekta. Dakle, ako kaže, psiholog vama savjetuje, promijenite rutinu dana, ne znam, ustanite se u 9 ujutru, tako što ćete dan započeti, ne znam, čitanjem, vježbanjem. To stvarno je dokazano da neka umjerena tijelo vježba potiče imunitet organizmu, brži protok rada mozga i sve neke ostale benefite koje se suočavamo s time. Ono što je jako bitno, što se svi našli u ovoj situaciji, je ta preopterećenost informacijama. Odnosno, i tako jedan eksperiment pokazao, kada su ljudi suočeni sa nekim problemom, sa nekim poteškoćama koje trebaju riješiti, a ne svjesno negdje imaju potisnut neki drugi dodatak koji treba obaviti, samim time se nalazimo u nekom cirkularnom toku i ne dopuštamo protok informacija i ne pronalazimo rješenja. A naš mozak je lijeni organ koji radi po principu mentalnih prečica. Odnosno, ono što je njemu najtada u tom trenutku dostupno, on će tako funkcionirati. I zato smo u ovoj pandemiji, što je pokazano, sve više
pristrani, koriste se negativnim informacijama, što nas, kako smo na početku rekli, dovode do anksioznog stanja, do stanja straha, do stanja panike. Tako da neka filtriranje informacija i neka struktura dana bi bilo za početak najvažnije da se pokušamo. Evo, znamo da je na Sveučilištu Mostar pokrenuto i savjetovalište u suradnji sa studijem psihologije. Možete li nam malo pobliže objasniti što je to savjetovalište i kako se studenti mogu javiti i pristupiti? Super, može. Savjetovalište je ono što ste rekli, znači nastalo u suradnji studija psihologije Filozofskog fakulteta i Sveučilišta u Mostaru. Sad već 6. godinu radi. Savjetovalištu mogu pristupiti svi studenti Sveučilišta u Mostaru i besplatno je, usluge su besplatne i povjerljive naravno. U savjetovalištu usluge pružaju educirani psihoterapeuti, odnosno psihoterapeuti koji su trenutno u edukacijama iz različitih psihoterapijskih pravaca, znači imamo pokriveno različite psihoterapijske pravce. Studenti se mogu javiti, mogu vidjeti i pročitati nešto o savjetovalištu na stranici savjetovalište.sum.ba, a mogu se javiti, znači kontaktirati nas putem maila savjetovalište@ff.sum.ba i kažem, potpuno su usluge besplatne i povjerljive i dolaze nam stvarno studenti, odaziv je dobar i neki od najčešćih problema, poteškoća koje se susreću u savjetovalištu jesu negdje problemi s učenjem, ali isto tako nedostatak motivacije za izvršavanje fakultetskih obaveza, ali i drugi problemi, odnosno problemi i smetnje iz drugih aspekata, interpersonalni odnosi, znači prijatelji, obitelj, ako se javljaju nekakve teškoće, isto tako neka rana iskustva koja bi voljeli proraditi. Tako da zapravo susrećemo se sa različitim smetnjama i kažem, odaziv studenata je dobar. Tako da studenti nam se slobodno mogu javiti na mail koji sam rekla još jednom, savjetovalište@ff.sum.ba. Udruga Mentalist već duže niz godina radi. Studenti psihologije promoviraju psihologiju za pojedinca i za korist društva. Imate li neke radove koji su tek u planu i neke ideje za budućnost? Hvala vam što ste prepoznali naš rad, jako to ocijenimo. Sama svrha udruge Mentalist je bilo da se skinu te stigme sa struke psihologa, odnosno tek sad možemo otvoreno reći da i studenti kao i profesori primaju puninu značenja te ovdje u našoj sredini, da psiholog nije neko kome idu lude osobe, da psiholog nije neko neka vračara koja zna odmah čitati vaše misli. Tako da tek smo sad zadovoljni, ima još mjesta za rad, ali svakako udruga Mentalist je napravila velik pomak ka tome. Niz radionica koje smo organizirali, gostujućih predavanja, sudjelovali smo na skupštini društva psihologa, tako da baš udruga djeluje, što ste rekli, na korist pojedinca. Obilježavali smo 10 dana za 10 godina psihologije. Sada je u planu projekt, odnosno obilježavanje 15 godina psihologije. Još su u razradi planovi i teme. Pošto udruga Mentalist broji već vjeran broj pratitelja, stoga ćemo svakako primati njihove ideje i sugestije kako i oni žele da izgleda naš 15 godina psihologije. Koja je vaša poruka za učenike koji se možda planiraju pisati na studij psihologije? Pa da onda i upišu studij psihologije, odnosno da slijede svoje želje, jer kako vidimo prostora u praksi će biti sve više u zanimanju, kako sam čula, 21. stoljeća. Vida i Mateja, hvala vam na vašem izdvojenom vremenu. Dragi gledatelji, priručnik možete pronaći online na web stranici savjetovališta. Također link je na ekranu. Hvala vam na vašoj pozornosti i do idućeg puta. Lijep pozdrav!